Zgrada je izgrađena i opremljena po svim propisanim standardima. Uloženo je gotovo 4,5 milijuna kuna. U 2/3 prostora radi sa servisnom centru namijenjeno autobusima, u 1/3 znači su svi popratni sadržaji koji su potrebni za popravak autobusa, znači od same alatnice, onda prostora za električare, prostor što se tiče znači skladišta. Ja sam duboko uvjeren da je prvenstveno radnicima Poluprometa ovdje i kvalitetnije i ljepše raditi nego što je to bilo do sada, a duboko vjerujem da to sve upravo činimo kako bi imali kvalitetnu uslugu javnog gradskog prijevoza. Bolje uvjete za rad 12 zaposlenih dobilo je ovdje nakon 10 godina. Jedan humaniji rad, za razliku od prošlih godina što to nije bilo tako, jer je bilo hladno, po ljeti je bilo prevruće, sad se nadamo da evo, sad se je počela taman hladni dan i bure i to, ne osjeća se ni hladnoća ni ništa, sve je napravljeno da nam bude ovdje ugodno i humano. Prije 8 godina u Poluprometu su počeli obnavljati zastarjeli vozni park. Sada se opet razmišlja o kupovini novih autobusa, ali s pogonom na jeftiniji i čišći plin. Naravno, prije samog uvođenja takvih autobusa potrebno je odrediti i odraditi neke druge predradnje, a to su znači crpna stanica, znači punionica vozila i još neke stvari. No, najznačajnije je tu punionica koja će se eventualno ili ukoliko dođe do toga raditi sa komunalnim poduzećem Plinarom. Uštede mogu biti financijske, uštede mogu biti ekološke, dakle sve to skupa treba staviti na vagu, dobro izračunati i tek tada donijesti pravu odluku. Jedno je sigurno, Poluprometu trebaju novi autobusi. Trenutno ih imaju 32. Među njima je 6 starijih od 15 godina, a to je prosječni vijek gradskog autobusa.